Gradsko društvo Crvenog križa Slavonski Brod ponosno je na naše rezultate od 2019. godine sa svim evropskim projektima, našim stalnim programima i svakako suradnji s građanima. Temeljni zapravo cilj je zapravo da se mi vidimo u zajednici, odnosno da nas vide i da se ta humanost vidi svakodnevno u našem kontaktu sa sugrađanima. Ono što je prepoznatljivo za Crveni križ, to su sabirne akcije i donacije građana, tvrtki i svakako podjela tih istih našim građanima u potrebi. Evo, u 2019. godini mi smo prikupili oko pola miliona što materijalnih dobara i financijskih i podijelili ih u 2019. godini. Kroz evropske projekte smo ostvarili preko 3,5 milijuna kuna koje smo direktno građanima podijelili. Bilo kroz 8 podjela hrane, higijene, podjele školskog pribora i opreme djeci osnovne škole, pogotovo onim najmlađima, i svakako najstarijima u potrebi i obiteljima s većim brojem djece i onima kojima je temeljne stvari potrebne za život, od štednjaka, hladnjaka, svega onoga, a svakako iz prikupljenih dobara od građana i od evropskih sredstava. Osim toga što dijelimo i prikupljamo i dijelimo našim sugrađanima, možda je važno za reći i to da smo mi svaki dan u domovima brojnih naših sugrađana. Mi smo samo kroz projekt Pomoć u kući preko 170 naših korisnika tijekom cijele ove godine bili prisutni. Što u pomoći u kući, što u pripremu, odnosno dovozu hrane i održavanju okućnice, njegu naših starijih sugrađana, a kroz projekt Zaželi, gdje imamo čak 55 geronto domaćica zaposlenih, imali smo preko 250 korisnika u ovoj godini. Evo, to su doista poprilične brojke gdje je Crveni križ, Slavonski Brod, svaki dan u domovima naših sugrađana. Sigurno da smo još prisutniji i u još većem broju, čak i na tisuće, u kapljicama krvi koje naši dobrovoljni davatelji krvi daju tijekom godine. Pa evo, u 2019. je ta brojka 3449 doza krvi koje su prikupljene i više od onog našeg plana od 3370. A nadamo se u ovoj godini da ćemo plan od 3400 doza da ćemo premašiti i u 2020. Tih 3400 koliko planiramo u 2020. Nastojat ćemo evo to prikupiti od 77 akcija. U prošloj godini smo imali 79 akcija i vjerujem da će i u ovoj godini biti pokoja još dodatna akcija na zahtjev pojedinih građana, grupa, udruga s kojima surađujemo. Nastojimo biti blizu naših sugrađana. Znači, ako prikupljamo krv, da budemo u onim mjestima, općinama, selima, gradovima, dijelovima grada Slavonskog Broda u kojima ćemo biti blizu vas koji dajete krv. Pa evo, pozivam sve mlade koji su sad ovih dana, tjedana ili mjeseci zadnjih napunili 18 godina da daju krv i da to u ovoj godini, kao početak godine, kao jedna od novih odluka bude da postanem dobrovoljni davatelj krvi. To je nešto najplemenitije, ono najbolje što možemo dati od sebe, a besplatno dajemo nekome kroz krv i kroz tu dozu krvi dajemo zapravo život. Tako da, evo, Crveni križ svojim radom, sudjelovanjem sa mladima, osnovnih škola, vrtića, srednjih škola, a posebno sad intenzivira suradnju kroz ovo drugo polugodište školske godine u kojima radimo posebno pripremljene prve pomoći, u kojima brojne škole sudjeluju u natjecanjima na gradskoj, međugradskoj, odnosno međužupanijskoj razini, u natjecanju i znanja Crvenog križa, znanja o pokretu Crvenog križa i svakako ono što je posebno važno, praktično pružanje prve pomoći, što je najljepša i najbolja vještina za onome kome treba prva pomoć. U 2019. godini ostvarili smo 4 evropska projekta. Kroz ta 4 evropska projekta preko 7 milijuna kuna smo odradili, jel, tih poslova. Bilo je i doista puno osoba zaposleno na tim projektima. Samo jednom smo imali i još uvijek traje 58 zaposlenih osoba.
a to su znači projekti gdje smo detektirali potrebe naših sugrađana, što onih kojima smo smanjivali siromaštvo u našoj, znači 16 općina i Slavonskom Brodu, i svakako pomoć obiteljima gdje je to djeci osnovnoškolske dobi bilo potrebno za polazak u školu sa školskim priborom i školskom opremom. Dijelili smo hranu, higijenu, odjeću, obuću, pribor školski, čak dijelom i financijsku pomoć, sve ono što je našim građanima bilo potrebno kroz cijelu jednu godinu. Jako puno smo naglaska stavili na edukaciju, što volontera naših, što mladih ljudi, kluba mladih. Zatim radili smo integraciju migranata, tri sirijske obitelji koje su se doselile u Slavonski Brod, i 21 član kroz te tri obitelji. Doista smo s njima intenzivno radili na svim razinama integraciju, evo, sirijskih obitelji i članova njihovih obitelji u naše društvo. Osim ovih sabirnih akcija po kojima smo poznati i prisutni među građanima, koje tri puta godišnje organiziramo u svibnju, listopadu i prosincu, svakako sve ono što građani sami imaju potrebu i dođu u naš prostore u Starčevićevom 13, mi nastojimo doista prepoznati, odgovoriti i riješiti te potrebe. Pa između ostalo, to je i posudionica medicinskih pomagala u kojima našim sugrađanima pomažemo da ukoliko nešto trebaju od te medicinske opreme mogu posuditi kod nas i ponovno, evo, poslužiti se i vratiti. Veliki naglasak stavljamo na zdravstvene programe u kojima u školama pripremamo učenike iz područja prve pomoći, zaštite, osobne zaštite, elemenata civilne zaštite sa općinama, osnovnim školama i srednjim školama, u kojima sudjelujemo i u vježbama civilne zaštite jer smo mi operativna snaga civilne zaštite i sastavnica. Svakako kao Crveni križ imamo interventni tim na čemu zapravo radimo da članovi našeg interventnog tima budu obučeni, odjeveni i osposobljeni za sudjelovanje u odgovorima na katastrofe.